kolega. Ste ga zalijali za opet? Ne, to tako, fancy šmensi. Dobar dan. Idemo do ovaj. Može, može. Samo na početku realizacije ugovora zbog ovih eskalacija cijene, onda zahvaljujući zaključku vlade i svemu, sad se steklo uvjeti. Kad smo regulirali taj ugovor sa izvođačima radova iz Priče Kamgar, da sam da započnemo sa radovima, znači 228 milijuna kuna je vrijednost ugovora, rok za izvođenje radova je 30 mjeseci i ono što je najvažnije reći da nam nakon toga ostane još 24 km faze do Koprivnice koju pripremamo, prošle studije utjecaja na okoliš. Tako da, zapravo predano je u Ministarstvo okoliša, čeka se rješenje, tako da bi završetkom ove se stekli uvjeti i za nastavak i prije nego su se ovati u Mađarskoj. Kontaktna točka dogovorena sa Mađarskom Koprivnicom. Dobro. Odavde, čvrštak... 40 km odavde do ovoga. Dionica za do gole odavde. Ne, malo više, znači 47, 41. Ovo cesta je 45. Sve te Helene, dakle, dvorište dolje na 4, do ovdje je 30 i znači nešto manje, malo manje od 37, 36, nešto. Radi se sjeverni kolnik, samo da kažem, kao prva faza realizacije ovog projekta. Kad se, ako se stekne potreba, kasnije će se Da. Vidio sam to, lokacijska dozvola je za 4, evo vjerojatno je sada 2. Je li to tako, to? Tako je, tako je. Evo, mislim... Ali praktički ravno cesta. Da. Kad počnemo raditi, onda ćemo sad. Metodologija je prihvaćena. Dobro. Dobro. A 30 mjeseci je realno? Više nego realno. Znači, može i manje. Koliko vi iz iskustva to cijeli? Mislim, ako će vrijeme biti to ok, da ubije pol godine da se može. Dobro. Doći ću. Dobro. Navratit ću. Dobro, ovo je veliki korak za županiju. Pa je. Dugo se je to čekalo, s obzirom da je bilo ugovoreno. Najvažnije, da. Ali odmah trebamo razmišljati o drugom. Pričali smo sad prije o nastavku preko Koprivnice. Ministarstvo je o studija i... Možete novinarima reći što je sa nastavkom? Uopće nema u planovima Hrvatskih cesta nastavlja gradnje od Vajakovačkog poštva do Koprivnice. Kako nema? Pa studija utjecaja na ocjene. Studija utjecaja na okoliš i na ocjene u ministarstvu u okolišu, jel? I očekujemo rješenje i nakon toga ide, imamo ugovoreno projektiranje do lokacijske dozvole. Tako da ova dionica od 24 km bit će podijeljena u dvije etape i tako će se je realizirati. Ali studija je za cijelu. Koliko onda ta prva etapa, evo sad u Ploštra, u Jakovaču, koja je neki okvirni plan, rok? Ovo su rekli 37,5 km. Rekli su i prije 7 godina se čeka na to. Ne, ali da nikad, pa i piše vam gore. Pisalo je prije. Znači 7 godina je prije pisalo, mi smo prvi put ovdje. Pričanci i Podravci su malo rezignirani, zato jer kažem, 7 km se čekalo 7 godina, pa nas zanima koliko bude se do Koprivnice onda čekalo. 7 do 7. Znači, čekat će se, kad se napravi dokumentacija, ide se u radove, jel? Evo, još samo jedno pitanje, ako je moguće, zašto smo uopće ovdje danas? Da li danas uvodimo... Da uvodimo izvođača u posao, tako je. Evo, to je. A kad će radovi početi? Radovi će započeti odmah, priprema gradnje počinje odmah. To odmah znači? Sutra. Znači, od danas počinje teče rok od 30 mjeseca. Sutra oko 11.03. Pa dobro, mislim, nama nije to zezanjica, stvarno je. Pa nije ni meni zezanjica, ali se vi tako postavljate. Da, jer kažem, evo, radi se ta pruga. Kamiona je puno na cesti, imamo Podravku, imamo Kazvrk, imamo Belupo, imamo Hartman, imamo nogometnog prvoligaša, imamo rukometni klub koji je jedan od najboljih u Europi, a nemamo cestu i ono nas već lokalca je prilično sram dok nam neko mora dolaziti u Koprivnicu, a kakvim se cestama mora voziti. Pa dobro, pa zato ide ovaj projekt. Ali kažemo, čekamo ovih 7 km, čekamo, Križevci su otvoreni 2016. Prošli 6 godina, od onda se obećaje. Evo, još ako bi mogao ministra Butkovića... između Križevaca i Zagreba čini se. Jučer, prekjučer se zapalila lokomotiva, to je vama možda smiješno, ali tu pitanju sigurnosti. Postavili ste mi pitanje za projekt Dugo Selo Križevac, koji nema veze s lokomotivom. Ali općenito stanje željeznice u Dozvolite. Što se tiče projekta Dugo Selo Križevac, on kasni.
zbog problema iz hrvatskih, iz konzorcija hrvatskih izvoditelja koji su došli u probleme. To se javno i zna. Mi ćemo sada, već smo, naravno Hrvatske željeznice su napravili jedan manevar da se unutar samo to konzorcije, budući da se i te tvrtke, hrvatske tvrtke koje su uključene u projekt spase na neki način, jer raskid ugovora je bilo kakav manevar koji bi značio kraj tih tvrtki, ne bi bio dobar ni za te tvrtke, ni za hrvatsko gospodarstvo. Pa smo onda unutar samo to konzorcija našli i rješenje da se ubrza projekt i da jedna od tvrtki to sve skupa preuzme. To je tražilo i financijske i pravne podloge da bi se takva odluka donijela. Taj projekt će se završiti, a nastavak od Dugog Sela, odnosno od Križevaca, Koprivnica, Mađarska granica je ugovoren. To je jedan od najvećih projekata danas u Hrvatskoj. Radovi se izvode tamo jako dobro, tako da na svim dionicama Mediteranskog koridora i na pruzi prema Rijeci radimo, imamo ugovorene etape, tako da veliki investicijski ciklus u željeznice je krenuo. Trenutno se ulaže oko 1,5 milijardi eura, a plan je negdje do 2030. uložiti oko 3 milijarde eura u željeznice, najviše iz europskih fondova. Tako da, što se tiče željezničke infrastrukture i općenito prometne infrastrukture, najviše projekata će biti upravo u željeznici. Tako da, i obnova voznog parka, ne samo iz europskih fondova, nego i uz pomoć Svjetske banke i uz pomoć Eurofime, gradimo nova, odnosno nabavljamo nova 40 novih vlakova. Što elektrovlakova, sada je Končar raspisao natječaj za dva prototipa novih vlakova na struju. To ide iz MPO-a. Znači, imat ćemo u Hrvatskoj kroz godinu i pol dana dva nova vlaka na struju. To će biti zaista veliki napredak što se tiče novih tehnologija upravo u željeznici.